Šta bi obični strelac naučiti na vojnom roku? Pa trebali bi naučiti vojne vještine. Koje inače... Šta će učiti? Recite nam nešto konkretno. Mislim, sigurno će se to razlikovati, traje li mjesec dana ili pola godina. Naravno, zato sam i rekao bi, znači, o mjesecima i o dužini toga nećemo licitirati. Ja sam rekao iz moje osobne perspektive da je 3 mjeseca sasvim dovoljno da bi se usvojile sve vojne vještine i da bi čovjek psihofizički nakon 3 mjeseca mogao izaći spreman i biti spreman za zadaće koje će eventualno biti pred njim. To je moja procjena s obzirom na moje vojno iskustvo koje imam. Kako i na koji način će sada oružane snage predložiti i predstaviti model, u ovom trenutku ja to ne mogu govoriti, možda bi trebalo razgovarati i sa načelnikom glavnog stožera, gospodinom admiralom Hranjom, i da on na neki način možda vidi kao ipak profesionalac, pripadnik oružanih snaga i profesionalac i načelnik glavnog stožera, možda nekakvu veću ili kvalitetniju informaciju za vas vam dati.